koji ćete večeras biti ovdje, jednostavno mi je rekao da želi da ga predstavim kao preživjelog branitelja Vukovara. A mislim da bi se svi složili samo kad bi rekao da je to najveća sreća koju mogu imati zapravo u cijeloj toj priči, u cijelom tom užasu iza nas, no doživjet to da danas... Pa imam, ja ću se prvo nadovezati malo što se tiče ovih bacača perima. Samo jednu malu zboricu kratko. I mi smo dobili jedan na Kupinom groblju, na sajmištu. I prva granata kada je pukla iz njega, kad smo druge, otpale su nam nogice. Pokojni zapovjednik Petar Kačić, gdje se izborao nakon mene da nađem nešto, da poduzem nešto, da možemo dalje djelovati. Ja se nisam mogao snaći. I trenao sam prema Butecu i tamo sam našao neke razbesne krpe. Kako vidiš mi to rukama držao. I mi smo to pokušali, išlo je to, ali sve 100-200 metara dalje. Samo sam to htio na malo ruka. Ja ću vam jedno ispričati isto gore, Kugino groblje, 15.9. tenkovski napad, kombiniran pješački tenkovski. A prije toga na sat vremena dolazi nam jedna grupa Varaždinaca, policajaca. I sad, jedni su s lijeve strane ulice, desne, raspodijelili smo njih oko 24, je došao jedan autobus i pola je na jednu stranu, pola na drugu. I sam mi njih upoznamo malo sa terenom i kreće na zbrka, kaos. Jedni bježe vamo, drugi bježe onamo. Nemamo sredstava da uništimo prvi tenk koji kreće. Imali smo samo onaj kumulat. Počeli smo i to, kako mada baca. Međutim, nismo uspjeli. Kuće, rušenje, dim, one stare kuće Čerpića, to se ne vidi ništa. Se kroz tu maglu, koliko se sjećam, neko mi je viknio samo da vodim grup njih 12, da izvučem ljude. Jer će izginuti tu svi, oni se ne znaju, oni su se stali na sredini, nemaju pojma gdje su ni šta su. I njih je 12 krenuo za mnom, ja sam njih prolio kroz Vutex. Razbio ambulantu, vrata, prozore, Vutex, pored kapije i stanemo tu na ulazu u Vutex, sjećate se svi dobro gdje je bio ulaz u Vutex kapija. Tenk je već došao na križanje Radničke ulice i gađa u kapiju jer je vidio nas da mi tu prolazimo. Pogodio je tu sreća, niko od nas nije tu ni gelera zaradio od toga. Ja sam dalje nastavio i sad dolazim do žice. Nema. Imam nož, ne mogu se sjetiti da imam nož, onaj vojni JNA što sjeća žicu, dok mi taj jedan Varaždinac mi je rekao pa imaš nož. Ja sam tu žicu isjekao, nikad nisam razmišljao da bi mogao tako brzo to napraviti. I onda smo stali u pešovani u ulicu, tu smo sabrali snage i onda je pala jedna granata od 120 napravila kukolj. Ja sam sjedio na travi uz nogostup, uz kuće, brezu. Pa ona je bila debljine 30 cm. S druge strane, od istog drveta sjedio je drugi dečko, naš Vukovarac jedan. I kad je granata pala, ja sam uspio samo leći. On nije, poslije sam vidio da nije. Uz kuću su bili, njih 6 sjedilo. Kad je to sve prošlo, ovaj je bio, moram reći, bez pola glave, drugi je bio bez noge, treći je bio dao je znakove života, mi smo zvali pomoć, došao je kombi bez guma. Bez guma. Naletio je na minu negdje, gume su se zapalile i on je vozio to tako do nas. Nije htio stati. Mi smo natovarili. Te dečke odvezli smo do bolnice, ovaj je umro, čim smo ga istovarili, ovaj je ostao živ, što je ostao bez noge, taj žad dan danas živi u Zagrebu, dečko. Ovaj što je bio sa mnom drvo, nažalost, nije živio. I poslije toga sam ja bio ranjen, bio sam par dana u bolnici, isto kao tamo, nisam mogao izdržati. Ja sam otišao iz bolnice, bez otpusnog pisma, bez nekog traga da sam ranjen, da tražio sam na izlasku doktora Jankovića, on mi nije htio dati, da ja nisam sposoban, znamo zašto, a ja sam bio sposoban, pa sam se vratio nazad, međutim, god na sajmištu kako je bilo,
protiv nas. Izgubimo se. Odemo u Cerić. Zadnja kuća u Cerić u tenke. Mi smo prošli ispod cijeli tenke. Mi smo gledali da li imamo kupanje. Mi smo imali stredljiva, a mi smo šalali ništa iz zadnje. Onda smo došli na staru cestu što je vodila stara na farmu Žankovac i Vinkovca. Gdje tamo su nas dočekali dečki, već smo ne znali, jedna je grupa prije nas, njih 5-6, se probila do Nuštra i rekli su da mi dolazi. Stigli smo se. Tamo smo nas dočekali, cigarete, vrući čvarci, pivo. I onda smo sutradan prizni za sad. Toliko na mene. Sve ovo što smo čuli, to su bila živa svjedočanstva onih koji su proživjeli 1991. Sad bi još na kraju pogledali svjedočanstvo kamere. Ovo nije samo 1991. Ovdje ima i godina prije. Ako je nekom zaista teško gledati što se 1991. dogodilo, svi mi možemo pokušati upamtiti ono cvijeće i one žive boje uz grada i ulica koje je imao naš grad i u nadi da će taj sjaj koji je imao jednog dana opet zasjeti ulicama našeg grada. Parkove, klupe na kojima su još urezana vaša imena, sjenu u kojoj ste istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko je jednostavno sve ukrao, jer kako objasniti da ni sjene nema? Nema izloga u kojem ste se divili vlastitim radostima, nema kina u kojem ste gledali najkrižniji film, vaša prošlost je jednostavno razvorena i sada nemate ništa. Morate iznova graditi prvo svoju prošlost, tražiti svoje korijenje, zatim svoju sadašnjost, a onda ako vam ostane snage uložite u budućnost i nemojte biti sami u budućnosti. Za sebe sve govore. Samo nekoliko godina ranije sve je bilo drugačije. Vukovar je živio svojom svakodnevicom, usporen i tiho, koji bi tek dobro nekako. Dobro nam došli u Gradski muzej Vukovar na otvaranje jedne od izuzetno važnih i značajnih dokumentarnih izložbi. U gradu Gradskog muzeja razvijamo suradnju sa drugim institucijama i udrugama, pa evo i ovoga puta možemo predstaviti i naše današnje goste koji stoje iza organizacije ove izložbe, a to je Židovska općina u Osijeku, pa ovom prigodom pozdravljamo i predsjednika dr. Ratka Fišera. Ovdje su sa nama i gospodin Charles Lauber, koji je predsjednik koalicije za rad sa psihotraumama i za mir u Vukovaru.
znači da smo evo ovom prigodom i htjeli pokazati važnost dokumenta koji vremenom postaje zapravo jedini svjedok jednog određenog razdoblja koji se događa u prošlosti i koji zapravo može itekako svjedočiti o vremenu koje ostavlja izuzetno teške posljedice na pojedinca koji postaje žrtva, zatim isto tako na naciju, na cijeli narod, pa isto tako na žrtvu razmjerima svjetskog gledanja. Naravno da dokument upravo ima tu svoju snagu jer iz njega se treba izvući pouka za budućnost koja treba biti upravo usmjerena ka činjenici da dokument govori o tome što se u budućnosti ne bi smjelo dogoditi. Koliko smo u stanju u to povjerovati i time se voditi, često naša suvremenost to i demantira. Ali je to upravo i razlog da sa izložbom dokumenata ponovno ukazujemo na prošlost u kojoj su se događale tragedije, kako bismo se čvrsto i uvjerili o bezizlaznosti i nepoštenosti takvih događanja i da stvarno naša budućnost bude oplemenjena novim razmišljanjima u kojima ćemo iznalaziti rješenja za zajednički život u zajednici u kojoj živimo. Evo još jedan put i pozdravljam naše današnje goste, pa će i ovo izložbi o njenoj organizaciji i njenom značenju govoriti i naši današnji gosti, dakle gospodin dr. Darko Fišer i gospodin Charles Dauber. Hvala lijepo. Meni je posebna čast da se mogu ovdje zahvaliti evo ovdje u muzeju grada Vukovara, gospođi ravnateljici muzeja i osobi muzeja koji su prihvatili našu inicijativu da se izložba donese u Vukovar. Ova izložba je napravljena od strane Wiesenthalovog centra iz Los Angelesa i najprije otišla 20 zemalja Europe. Hrvatska je bila prva zemlja u tranziciji koja je prihvatila, u koju je došla ova izložba i nju je ona je postavljena najprije u Zagrebu, to je bilo ove zime, a da se veliki značaj pridavao takvoj izložbi, govori i to da je sam predsjednik Mesić otvorio tu izložbu. Inicijativa za postavljanje te izložbe u Hrvatskoj dolazi od Gradskog odbora za ljudska prava iz Zagreba, dakle nežidovske organizacije koja se bavi ljudskim pravima i borbom za ljudska prava i koja je smatrala da takva izložba treba da se vidi u Hrvatskoj jer govori o ovom strašnom periodu kada su ljudska prava u najvećoj mogućoj mjeri bila uništavana i bila nepoštivana. Dakle, ta izložba je iza toga obišla još Split i Osijek i evo sada se nalazimo u Vukovaru, ja bih rekao u mjestu koje najviše čak i zaslužuje da njeni građani i građani iz okolice Vukovara vide tu izložbu upravo iz onih razloga što tako dobro gospođa ravnateljica rekla, da se vidi iz dokumenata koliko nasilje je ono što uvijek rađa zle plodove i rađa opet nekako drugo nasilje, da mi svoju budućnost moramo gledati na taj način, da moramo nastavljati i djelovati tako da nasilja više ne bude, iako su te naše želje često demontirane od događaja koji se razvijaju, što mi ovdje u Vukovaru najbolje i znamo. Izložba govori dakle o ovom jako mračnom periodu nacizma između 1933. godine i 1945. godine, kada je organiziran jedan od, vjerovatno najveći zločin genocida u povijesti ove civilizacije, a ono što je još najmanje shvatljivo je to kako se to moglo dogoditi i kako se to moglo organizirati. Uvijek ovako prirodno mi si postavljamo pitanje, odnosno izvlačimo iz knjiga i povijesti pitanje kako je bilo moguće da jedan kulturan narod, jedan od najkulturnijih tada naroda i najrazvijenijih naroda Europe, Njemci, koji su dali tolike velikane na području umjetnosti, području kulture, području tehnike, je pošao za samo nekoliko, za recimo
Toga se da se okupila šačica u džaka ili ljudi koji su imali zle ideje, to je vjerojatno, to se događa. Ali kako je bilo moguće da se ta, da se cijela jedna, cijeli jedan narod poveo za tim ljudima, ili gotovo cijeli jedan narod poveo i učestvovao ili bar nije sprečavao zločin. Dakle, ovakve izložbe govore šta se događalo i dodatno daju nekakve odgovore zašto se tako događalo. Dakle, ljudi zadojeni nekakvim krivim ideologijama onda i pritisnuti možda nekim ucjenama i prednjama poveće se i za zlim dijelom. Izložba počinje, kao što mi je rečeno, vidjet ćete s one strane, mi ćemo kasnije pogledati, ali upravo sada smo u ovoj prostoriji gdje je kraj izložbe koje govorim, a šta je još bilo i šta je bilo poslije, da je bilo i oni koji su preživjeli, a preživjeli su zahvaljujući onom dijelu stanovništva koji je dao potporu Židovima i koji se odupro tim zločinačkim namjerama. I država Izrael ustanovila je zakon po kojem oni koji su, oni ne Židovi, koji su pomagali Židove, dobivaju plaketu pravednika. I nama je drago što možemo reći da u Hrvatskoj ima jedno 40 ljudi koji su dobili taj orden, a da baš u Osijeku, odnosno okolici, na našu inicijativu imamo dvoje ljudi, sada već pokojnih, koji su dobili isto to znamenje. Dakle, najtežim, najboljim prilikama uvijek je bilo hrabrih i poštenih ljudi koji su stali na stranu pravde. Taj holokaust, taj zločin dogodio se nama se čini, barem vama mlađima meni koji sam to proživio, možda ne, jer to jako davno bilo, to je bilo u prošlom stoljeću, to je bilo u prošlom mileniju. Ali ta tema je još uvijek jako aktualna, baš zato što govori o vjerovatno jedinom hladnokrvno organiziranom zločinu pokolja cijelog jednog naroda, miliona i miliona ljudi. A da je to aktualno još uvijek, samo ću vas podsjetiti na jedan mali detalj, prošlogodišnji dobitnik Nobelove nagrade za književnost je Imre Kertész i dobio je tu Nobelovu nagradu za svoje djelo i za svoju knjigu koja govori o stradanjima u koncentracionom logoru. Pa takva djela i takve izložbe će onda su još uvijek aktualne i govore o tome da trebamo ponašati se tako da se takvi zločini u buduće više ne događaju. Ja vam se zahvaljujem što ste došli na otvorenu. For this reason, it is, again, unfortunately, very appropriate
participate in this opportunity, both as a Jew and as the head of mission of the Coalition for War on Psychotrauma and Peace, to stay for physical or psychological torture by any person, government, or authority, is in no way acceptable at any time or for any reason. Iz tog razloga je sukladno tome kao Židov i kao voditelj koalicije za rad sa psihotraumom i za mir, rekao bi da tortura i mučenje bilo koje vrste od bilo koga vlasti ili osoba nikada i pod nikakvim uvjetima nije prihvatljiva. This principle has been affirmed by many international treaties and yet torture continues in all too many places, even today. Isti stav je prihvaćen od većine međunarodnih tijela, mada i dan danas u svijetu dešavaju se slučaje mučenja, torture i tako dalje. The people of this region on all sides have experienced this, and thus it is appropriate that this exhibition is opening in Vukovar. Ljudi u ovom regionu, uključujući sve strane, su nažalost iskusili upravo tu vrstu iskustva i možda je zbog toga još prikladnije da se ovaj možda otvori baš u Vukovaru. It is also a strong Jewish tradition to assist in any way we can. Također spada u onakvu židovsku tradiciju da pomažemo ljudima na bilo koji način na koji to moguće. This is also the guiding principle of the Coalition for War on Psychotrauma and Peace. A to je također jedan od osnovnih principa vodilja Koalicije za rad sa psihotraumom i za mir. We thus extend our hand to all those who have been tortured and would welcome them coming to us. Mi pružamo ruku svim onima koji su bili mučeni ili žrtve bilo koje torture i pozivamo ih da nam se obrate za pomoć. Hvala vam. Izložba je koncipirana tako da počinje od ranih korijena antisemitizma, a onda, prvi poster, i onda govori o nacizmu, dolasku nacista na vlast, o rastu nacističke ideologije, do prvih progona, koncentracionih logora, do zatim organizirano vođenje u koncentracione logore koji postaju tvornice smrti gdje se ubijaju ljudi stotine i tisuće dnevno i na kraju tamo prostori gdje smo bili poraz nacističke Njemačke i oslobođenje ono malo onih koji su preživjeli, ali i njihov odlazak u Izrael i stvaranje njihove nove domove. Antisemitizam, to je svima poznato, nastalo je još davno kao posljedica ksenofobije i posljedica vjerskih netrpeljivosti. S našeg današnjeg stanovišta je malo čudno da su ljudi različitih vjera moraju međusobno ubijati, ne samo mrziti, nego ubijati, ali prije 1000 godina to su bili normalni procesi. Nama se čini, ne? I na temelju ideologije da su Židovi Boga ubijice, da su oni ubili Krista, jer vjekovima nastaja jedna mržnja prema Židovima iz koja onda mogu izrasti taj veliki antisemitizam koji je kulminirao sa Holokaustom. Kakve su bile grozne metode nacista, to se vidi iz ovih daljih postera. Ovdje od toga kako su na prijevaru najprije okupljali Židove, pa su ih onda odvodili u logore i konačno ih tamo ubijali u plinskim komorama. Ovdje još nešto malo radi, na samom početku se vidi, Židovi su zapravo bili sasvim ukorporirani, dakle, dio Njemačke, oni su, recimo, bilo mnogo
odlikovanja za hrabrost, međutim, oni su najdalje do 33. godine, kada su nacisti došli na vlast, osjetili da Njemačka više ne može biti njihova domovina, oni koji su mogli su pobjegli, većina ostalih, ili gotovo svi ostali, su stradali. I o tome sada govori ovaj dio ovdje. Koncentracioni logori počeli su se organizirati već sredinom 30. godina, uz pokušaj Židova da pobjegnu, međutim, malo koja održava je htjela primiti. Možda je malo poznato, a ja sam ne znam sve detalje, ali jedan veliki konvoj Židova negdje 39. godine je od Beča Dunavom išao prema Crnom moru sa željom da se da dođu do Palestine. Oni su negdje stali tada u bivšoj Jugoslaviji, u Kraljevini Jugoslaviji. Ja točno ne znam šta je bila sudbina tih ljudi, neki su se uspjeli prebaciti, neki su ovdje dočekali njemački napad i tu stradali. Dakle, u to vrijeme bilo različitih pokušaja da se ovako nekako ti ljudi izvuku, ali većina ih je nažalost ostala. Isto povijest od svijet nije baš dobro za tome. Bilo je jedan brod iz Hamburga, i Hitler je rekao, ok, ovaj brod može ići, ako neka zemlja je spremna da uzeti ih, želiti ih dobrodošli. Ovaj brod je išao do Amerike, išao je do puno zemlje, išao je do Kuba i mora se vratiti. I ovi, koliko ja znam, sve ljudi od ovog broda su bili ubijeni. Engleska koja je tada bila imperija i imala mnoge kolonije, ona isto nije dozvoljavala useljavanje Židova i oni su imali neku bijelu knjigu na temelju koje su zabranili Židovima da dolaze u Palestinu tadašnju. Sutra je dan židovskog nasljeđa koji ćemo mi imati u Osijeku. I prikazat ćemo jedan dokumentarni film koji je snimila zagrebačka novinarka Jasminka Domaš. Film se zove Misija Hane Seneš. To je jedna mlada djevojka koja je rođena u Mađarskoj, ali je onda otišla u Palestinu i tamo je se zagrijala za ideju da pomaže Židovima Evropi i onda su oni u dogovoru sa engleskom vojskom napravili akciju da dođu na teritoriju koja je pod Njemcima i to su došli preko Hrvatske jer su se padobranom spustili negdje u sjevernoj Hrvatskoj da bi kasnije prešli u Mađarsku gdje ona nažalost stradala, ali dogovor je bio takav da sve one Židove koje oni uspiju izvući iz Evrope da oni dobiju pravo useljenja u Palestinu unatoč toj restrikciji. Nažalost, oni nisu uspjeli nikoga spasiti jer su ih uhvatile nacističke vlasti i ti ljudi su, nisu svi, neki su stradali, neki su preživjeli. Na filmu se to i vidi čak izjave onih koji su preživjeli. Dakle, u to vrijeme Holokausta, kao što sam rekao, bilo je i nastojanje da se tim ljudima pomogne, ali nažalost od trenutka čistanje noći, dakle 10. i 11. 38. godine, pa nadalje Židovima je bile su male šanse da se izbjegne ta bolnica smrti, praktički 90% od 7 miliona Židova ili nešto manje u središnjoj i zapadnoj Europi i dijelu istočne Europe je stradao. Inače, ja sam vam spomenuo, već to nisam spomenuo, to smo malo prije govorili, ovaj 10. Studeni je proglašen Međunarodnim danom borbe protiv rasizma i to se obilježava danas i u Hrvatskoj i u većini zemalja svijeta. Dakle, to je bila ona noć kada su nacisti pozvali Njemce da uništavaju židovsku imovinu i onda su razbijani izlozi, paljene knjige, napravljena ogromna šteta.
Kako je to počelo, a kako je završilo, to se vidi tamo gdje su njemački gradovi bili potpuno, potpuno uništeni i sravnjeni sa zemljom. Dakle, to je ono što mi naglašavamo nasilje, se uvijek vraća nasilje i zapravo se izgledava. Ima ovdje nešto o getima, no nama najpoznatiji i najviše poznat je Varšavski geto, zahvaljujući ustanku u Varšavskom getu, jer je u Varšavskom getu bilo su uvijek života bili strašni i onda je nekoliko radnih ljudi organizirao otpor i bili su da ovdje nešto o tome piše. I tim zemljama vlade koje su imale pakt sa nacistima, sa Njemačkom i borile se na strani Njemaca, nisu progonile svoje židove, ali su progonile židove u okupiranim krajima koje su okupirali. To su Mađarska i Bugarska. U Bugarskoj nisu progonili židove u Bugarskoj, ali su u Makedoniji koja je potpala pod Bugarsku sve eliminirali, odnosno su nastavili eliminirati. Slično je bilo sa Mađarskom. Mađarska dok nije došla ona sasvim profašistička vlast 1944. godine, nije direktno proganjala židove, osim u Vojvodini koja je bila priključena početkom Drugog svjetskog rata, kada je isto većina židova bila odvedena i to je vrlo razno već negdje 1941. godine. Dakle, to je možda za neke koji se bave psihologijom, sociologijom rata interesantno zašto neke vlasti nisu proganjale, odnosno suzdržale su se i nastojale ne pokoriti se zahtjevima Njemačke da unište židove iz vlastite zemlje, ali su se onda iskupili, da tako kažem, vrlo, vrlo okrutnim progonom tih istih ljudi, odnosno ljudi te iste nacionalnosti i vjere, ali iz nekog pokoretnih država. To nije bilo da u Tišića, sjeća 42. godine, konačno bilo i sasvim jasno rečeno da će to konačno rješenje biti fizičko uništenje života. Ima, iako je to bila vrlo strogo čuvana tajna, da se ne bi saznalo šta se događa, navodno su saveznici znali šta se događa u logorima, ali nisu imali neku naročitu inicijativu ili želju da pokušaju uništiti te logore, iako su možda zato, čisto što se tiče ratne strategije, zato imali mogućnost. Koje je važno da mi znamo da to je bilo film od BBC-a prije 20 godina. Ja sam vidio to na televiziji koji je rekao nešto strašno o međunarodnoj zajednici, o Americi i o Engleski. Da oni su znali baš o koncentracijskim logorima već u 39. godini. I za cijeli rat, cijeli Drugog svjetskog rata, oni nisu radili ništa. To je meni zločin. Oprosti da ja kažem, ali to je meni veliki zločin, da nisu radili ništa za pruge, za logorima. Ipak, mi vidimo, oni nisu radili ništa da spreče ljudi. Kao što ti si bio, ja sam bio tamo prije godine. Vi ste isto bili. Dakle, ja vam dolazim u Bosnu. Zato što praktički praktički žive u Bosnu ljudi koji su uvijek mnogo neke i nakon oslobođenja umrlo jer su bili totalno fizički iscrpljeni. Nešto malo je proživjelo. Može u skladu sad spomenuti da u najveći muzej, ima puno muzeja koji govore o holokaustu, a Yad Vashem u Jeruzalemu je vjerovatno najpoznatiji i najpotpuniji od njih. I ako se zateknete u Jeruzalemu, nemojte propustiti da odete u Yad Vashem. Bila sam. Evo, koliko bi ja imam jednu danu.